Biblijski institut u Zagrebu proteklog je tjedna otvorio svoja vrata široj javnosti. Tijekom protekla 2 desetljeća institut je prošao put od biblijske škole do akademskog učilišta. Biblijski institut kršćanska je interdenominacijska akademska ustanova i pripada jednoj od niza škola crkava protestantske reformacijske baštine. Cilj je obrazovati, osposobiti i pripremiti studente za život i učinkovitu kršćansku službu u Hrvatskoj i Srednjoj Europi. S radom je počeo 1990. kao biblijska škola Kristovih crkava u Hrvatskoj, no u posljednjih 20 godina prerasta u priznato učilište. Živimo u svijetu i vremenu gdje je Biblija, iako poznata po svom nazivu, malo poznata po svom sadržaju. Dakle, mi to ne stvaramo teologe koji će se baviti samo isključivo filozofiranjem i teologiziranjem, nego primjenjivom teologijom. Nečemu što može poslužiti u životu, u svakodnevnom životu i u svakodnevnim suočavanjima sa stvarnošću oko nas. Everything in our curriculum is designed to help the student. Sve u našem kurikulumu kreirano je da pomogne studentima, da ih pripremi za život. Ali to radimo u okružju povjerenja i poštovanja. I naši studenti će reći da smo zato drugačiji od ostalih institucija. Oni se brinu jedni za druge, znaju da su njihovi profesori zainteresirani za njihov uspjeh. Na institutu redovito studira 30 studenata, otvoreni prema svima. Dobru suradnju ostvaruju s Evanđeosko-teološkim fakultetom u Osijeku i Biblijskim učilištem u Mreuševcu. Prošlog tjedna otvorili su svoja vrata svima koji ovakav studij zanima, kako bi se pobliže upoznali s njihovim radom. We want our constituency, that is parents. Mi želimo da potencijalni zainteresirani roditelji, studenti i ljudi u zajednici znaju tko smo i da se upoznaju s našim radom. Ne želimo da samo čitaju o nama, već da dođu, prisustvuju predavanjima, razgovaraju sa studentima, profesorima, da se upoznaju s nama izbliza. Rekao bih da je u potpunosti ispunio moje očekivanja, jako sam zadovoljan sa profesorima, sa načinom studiranja, atmosfera je veoma poticajna, jednostavno zajedništvo među studentima, među kolegama i sa profesorima je jako dobro. Studentima na raspolaganju stoji i knjižnica Biblijskog instituta u samom centru grada. Iako najmlađa i najmanja od ostalih zagrebačkih teoloških knjižnica zauzima važno mjesto. Upravlja fondom od gotovo 20.000 knjiga i časopisa. Studenti dolaze ovdje pripremiti ispite, radove svoje pismene, proučavati, koristiti knjige. Tu se održavaju predavanja. Posljednjih godinu dana ovdje djeluje i Centar za istraživanje Biblije i biblijskog angažmana. Namjera mu je s jedne strane da Sveto pismo u angažmanu u crkvi, u pastorali, u osobnom životu, u duhovnosti promoviramo ili potičemo, a s druge strane da istražimo, ja ću se usuditi čak reći, i neistraženo u povijesti hrvatskih biblijskih prijevoda. Ovo je jedina knjižnica u Hrvatskoj koja svojim korisnicima nudi pristup vodećoj bazi teoloških znanstvenih časopisa. Njome se uglavnom služe studenti i predavači Biblijskog instituta, Teološkog fakulteta Matija Vlačić i Lirik, te članovi zagrebačkih crkava reformacijske baštine.